veliki, 11-metarski krstaš Delphi Escape 1080 soli. Zbog svojih dimenzija ne može proći nezamijećeno gdje god da se pojavi. Usprkos velikih dimenzija, dizajneri su dobro odradili posao, pa plovilo ne djeluje nimalo nezgrapno. Mogućnost ulaska preko pramca je pomalo neobično riješena. Naime, budući da se po sredini pramca nalazi sidro, špirun je postavljen bočno u stranu na nižoj razini. Radi se u biti o četvrtastoj površini inox okvira s gazištem od tikovine, koje s prednje strane ima ljestve da bi se lakše ušlo s niskih riva. Bilo kako bilo, špirun je postavljen nisko. Točnije, Delphi Escape 1080 soli je vrlo visoka. Zato će trebati malo gimnasticirati da bi se preko mrtve bande stupilo na palubu. No to i nije toliko bitno, jer sasvim je sigurno da će se u većini slučajeva ulaziti preko velike krmene platforme ili bočno u stražnjem dijelu gdje je otvor u ogradi. No vratimo se pramcu. Razma i mrtva banda su prilično izdignuti. Odnosno, površina palube je niže postavljena, pa s visokom ogradom pružaju stvarno siguran boravak i kretanje. Pramčani podest gdje se nalazi sidreni sustav sa spremištem izdignut je i odvojen od ostatka palube. Široki bočni prolazi Delphi Escape 1080 soli govore da se radi o velikom plovilu na kojemu je sve podređeno komforu. Jastuci na kabini u pramcu omogućavaju ugodno sunčanje s vjetrom u kosi i vrlo vjerojatno će neprekidno biti zauzeto. Krene li se prema kokpitu, može se uočiti kako su rukohvati smješteni na krovu i na nosaču krova nad kabine, pružajući time sigurnost pri kretanju.